To se novim prijedlogom zakona promijenilo, mislim da svi jako dobro znate, ne znam da li uopće ulaziti u detalje sada, trošiti vrijeme na to. Ja bih na neki način voljela čuti i željela znati zašto je struka do te mjere ignorirana. Možda je moj istup mrvicu emotivan, jer je rad doista bio vrlo, vrlo intenzivan i stvarno smo kroz jednu širu grupu ljudi pokušavali iznaći najbolje metode kako da onaj kostur koji je bio postavljen dovedemo do neke operativne razine koja će biti pružati prosperitet svima nama, znači i investicijama, investitorima, nama kao projektantima, prostornim planerima, samom izdavanju dozvola, ubrzavanju procesa, ali mislim da smo tu na neki način došli na zatvorena vrata. Ja ću samo reći da smo mi radili simulacije procedura, dakle u kojima stvarno možemo vrlo odgovorno i za kojeg vrlo odgovorno stojimo i gdje možemo potvrditi zapravo izražavamo jednu veliku i ozbiljnu skepsu da neće se ostvariti inicijalni ciljevi tih zakona, da će biti jako puno problema u provedbi. Ali recimo, stvarno nam nisu možda jasne, evo ja ću sad konkretno govoriti o nekim stvarima, budući Tamara da te nisi rekla, a možda bi bilo dobro da ipak kažeš. Dakle, ja nikako ne mogu shvatiti zašto, na primjer, ne postoji više, možda to nije primarna stvar, ali za mene je to najvažnija za sad institut bio koji je čuvao izgrađeni prostor, a to je povjerenstvo za arhitektonsku uspješnost velikih gradova. Mislim, mi očekujemo, pričali smo o strategiji, pričali smo o investicijama, ministar Lorencin je govorio o 7 milijardi u 7 godina, dakle očekujemo jednu eksploataciju našeg prostora, pogotovo kad je obala u pitanju. Koji su to modaliteti kojima ćemo mi zaštititi tu obalu? U arhitektonskom smislu, u oblikovnom smislu. Za mjesec dana sam pozvan da predajem na danima hrvatskog turizma upravo ministru Lorencinu da mu otprilike kažem kako bi trebalo izgledati odgovor na taj investicijski boom, da ga kažemo, koji bi se trebao dogoditi na obali. Kako bi arhitekti trebali odgovarati, kako bi trebala izgledati ta arhitektura? Da li to ima smisla ako mi ne možemo to zaštititi, ako mi to nešto što ćemo sada reći da bi trebali biti neki principi, neke metode, neki prototipovi, ako mi to ne možemo zaštititi, onda stvarno to nije jasno. Dakle, moje pitanje je zašto je izbačena to povjerenstvo koje do sada je bilo na nivou mišljenja, dakle ono nije imalo mogućnost da nešto sprečava, ali međutim već je to dozvoljavalo da arhitekti mogu utjecati na nekakva događanja u prostoru. Ja mislim da bi ovaj zakon upravo obrnuto trebao tom povjerenstvu ga osnažiti zakonski, dati mu puno značajniju ulogu u svemu tome. Evo, to je jedna od, kada govorimo o zaštiti javnog prostora. A kada govorimo o investitorima, možda Tamara samo da u kratkim crtama kažemo vezano za procedure kod objekata do 400 kvadrata i, pa da, mislim, i ovih de facto se nije puno toga promijenilo. Znači danas za kuće koje su manje od 400 kvadrata imamo rješenje o uvjetima građenja. Dakle, jednu dozvolu. Ona se izdaje na temelju idejnog, a to svi znate, sada je promjena, izdavat će se građevinska dozvola na temelju glavnog projekta. U smislu ubrzanja nisam sigurna da se tu nešto postiglo. Ajmo pričati o nekakvim srednjim investicijama. One su i danas, postoji zakon o poticanju investicija koji omogućava da se preskoči faza lokacijske dozvole i da se odmah ide na rješenje o gradnji. Sad ćemo imati građevinsku dozvolu, pri čemu ćemo sada posebne uvjete vaditi na temelju glavnog projekta, dok je po danas važećem zakonu o poticanju su se posebni uvjeti vade na temelju idejnoga, što je proceduralno suvislije. To je prava faza kada se te osnovne stvari oko projekta utvrđuju, pa tako i posebni uvjeti. Za giga investicije i po novom zakonu ćemo ići i na lokacijsku i na građevinsku dozvolu, jer je vrlo vjerojatno za pretpostaviti da će se raditi fazno ili da će biti djelomice vezani uz izvlaštenje zemljišta itd. Tako da
zapravo o nekakvom ubrzanju procedure, a pogotovo pojednostavljenju, mislim da nema prostora govoriti. Možda, da. Mislim da bi možda, evo je sad bilo malo iz kuta projektantske, arhitektonske, planerske struke, možda da sada čujemo i ovaj kut. Ja mislim da taj kut, naime, trebala je sa nama biti danas Sandra Zorić. Ona radi u gradskom poglavarstvu zagrebačkom, šefica je za izdavanje građevinskih dozvola, međutim zbog određenih razloga nije mogla doći. Ona je već bila dio nekakvog našeg savjetodavnog tima prilikom izrade, odnosno naših djelovanja novim zakonima. Dakle, mi nismo željeli da to bude usko samo pogled struke. Željeli smo baš upravo i taj pogled od onih koji će provoditi taj zakon. I zato bih, evo ja sad želio, budući da je kolega Ranko doista uskočio u posljednji tren, ja mu se neizmjerno zahvaljujem zbog toga, ja bih želio možda evo da čujemo mali pogled na ove predloge oba zakona iz vašeg kuta. Izvolite. Prvo, lijep pozdrav svima i dobrodošli u Osijek. Prihvatio sam ovo naravno da pokažem da smo mi dobri domaćini i da nećemo ostaviti naše goste na cjedilu, a mislim da predugo, neću vam reći koliko dugo već radim na ovim poslovima izdavanja dozvola, tako da mogu o tome dosta reći. Pitanje samog zakona, ovih ključnih trenutaka, nažalost ja sam ih doživio pa bar jedno 10 već u svojoj toj karijeri. Znači, mi otprilike svake 2 godine, ne da mijenjamo zakone, naravno da zakone treba mijenjati ako se vidi da u nekim dijelovima nisu dobri uskladiti sa nekakvim stanjem, međutim mi sustave mijenjamo svake 2 godine, tako da se stalno moramo učiti, navikavati. Evo, ovaj zakon je, na primjer, počeo važiti 2008. godine, onda su županije preuzele i gradovi izdavanje dozvola i tu se sad nešto promijenilo. Taj zakon, uz njega imam jedno 3 registratora tumačenja koje kakvih ministarstva, koja se čak i su se mijenjala tijekom provedbe. I tu smo se sad mi negdje tamo svi skupa navikli na te zakone, pa smo se jedni s drugima i dogovorili kako ih provodimo i tako. E sad ajmo ponovo mijenjati. Sad nije, ako to bude zadnja izmjena i ako sad dobijem zakon koji će važiti bar 5 godina, pa ja ću biti jako zadovoljan i zahvaljivat ću se im svima. Mislim da čak postoji jedna pogrešna percepcija da je uzrok sporosti administracije u samom zakonu. Ja mislim da nije. Evo, i kolegica je rekla, postoji danas puno mehanizama, evo ovaj zakon o poticanju, ili kako se zove, nikad ne mogu zaboraviti kako se zove, ali ovaj ubrzani zakon je proceduralno, ja sad ne govorim o struci, proceduralno je on vrlo, vrlo dobar. Uz neke male izmjene on funkcionira. I vi u roku 45 dana stvarno dobijete tu dozvolu. Naravno, ako uspijete dobiti bitku sa onima koji izdaju posebne uvjete i tako dalje. Ovi manji objekti, znači ovih do 400 kvadrata, što ste rekli, isto idu po nekakvoj proceduri koja ono funkcionira, ide, ne vidim ja da je problem tu u proceduri. U čemu je problem? Mislim da to ni ovaj novi zakon neće otkloniti. Otklonit će iz postupka, ali će ostaviti vas investitore da se sami borite ono gdje smo mi do sada koliko toliko imali ulogu nekog moderatora, a to su ovi veliki sustavi, ovi koji daju te posebne uvjete, gdje ste ostavljeni na cjedilu da se s njima borite kako god znate i umijete. Jer mi nemamo nikakvog mehanizma da onoga ko vam kroz posebne uvjete da neki uvjet koji nema veze sa vašim zahvatom, a to su većinom financijski uvjeti, tako da morate uz vaš zahvat još riješiti sve ono što oni nisu riješili zadnjih 40 godina i to debelo platiti, tu niste zaštićeni, odnosno postoji pravno ona mogućnost, vi se možete žaliti. Prvo, ne znate ni kome se možete žaliti, imam sad jednu situaciju baš sa Hrvatskim cestama gdje oni uvjetuju, ne znam, još izgradnju novog prilaza, rekonstrukciju nečega što postoji da bi mogli uzeti onu neku naknadu. E sad, investitor je nezadovoljan, pita što, kako, ja ga ne znam uputiti. On ima pravo prigovora, on je već prigovorio, oni su njemu odgovorili neupravnim aktom, naravno, na koji se ne može žaliti. Može se on formalno žaliti dok ta sva skupa žalba njegova završi i dok dođe do eventualno do nekakvog upravnog suda, to će potrajati nekoliko godina. I onda je na kraju bolje popustiti, platiti tih 1500 kuna je to mjesečno,
ta naknada za korištenje cestovnog zemljišta, nego čeka 2-3 godine jer vam puno više novaca ode zato što ste ih izgubili u toj investiciji. I to vam je najveći problem po meni u izdavanju tih dozvola, to i nedorečenost prostornih planova, zato što vi kad pročitate, vi što kažete, sad će se veća odgovornost na arhitekte dati, pa i sad, sad arhitekti imaju vrlo veliku odgovornost i oni sad dajete izjavu da je sve u skladu sa planom. Točno. Međutim, kad vi pročitate taj plan, prvo kad ga pročitate, rijetko ko može u prvom mahu i shvatiti šta je pročitao i šta je onaj ko je to pisao s tim htio reći. Onda, naravno, kome se idete obratiti? Onome koji izdaje dozvolu, jer taj, nažalost, je prisiljen to čitati i provoditi zato što mu je to posao. Ne? I onda, naravno, kako to vi ne znate pročitati, on ne zna, on si je morao nekako protumačiti, onda idete od ureda do ureda i u našoj, evo, Hrvatskoj, kako god idete, kao da imamo jedno 20 i nešto zakona, jer u svakom uredu imate malo drugačiju praksu. I sad kad mene dođete pitati, treba tamo kolega u Zagrebu ili ne znam šta negdje izvaditi, ja kažem, oprosti, evo, ako poznam kolegu, ja ću ga nazvat, ako ne, odi bolje njih pitat, jer mi ovako radimo, a sad kako oni tamo rade, ja stvarno ne znam. Uopće ne mislim da rade ljudi zlonamjerno, oni su to pročitali na nekakav svoj način i naravno protumačili. Ja, evo, naš upravni odjel ima tu 5 ispostava po ovim manjim mjestima, meni, evo, 2-3 godine se trudim da koliko toliko naš način rada ujednačim, jer sve te akte ja potpisujem kao pročelnik upravnog odjela i donekle sam uspio, ali ne baš do kraja, jer ne možete vi sad svakome za vratom gledat kako će on u konkretnoj situaciji postupiti. Znači, ono što bi trebala biti intencija zakona, a i što ide u prilog vladavine prava, to je da vi, znači, kao investitor, kao onaj ko želi kupiti neku nekretninu, možete dobiti koliko toliko preciznu informaciju što i pod kojim uvjetima tamo negdje možete graditi. Međutim, kad dođe do mene, ja mu mogu reći otprilike po planu bi to moglo, ali ako daju pozitivno Hrvatske vode, ako daju pozitivno Hrvatske šume, ceste i ne znam sad koji svih tih hrvatskih poduzeća ima koji daju uvjete, e onda vi krenete, ako ste ono savjestan projektant, ako ima uopće taj investitor projektanta, onda on krene sam s njima svima pregovarat i poslije nekoliko mjeseci možda opet se vrati sa nekakvim rezultatom da je on se uspio uskladiti sa svim njihovim željama. I onda kad krene proces, kad se on sa njima svima dogovorio, na taj postupak ide relativno brzo i mislim da tu uopće nema nikakvih velikih problema proceduralnih u izdavanju tih dozvola. Drugo je pitanje što je uopće ovo što je kolega Davor govorio, to je istina da je nelogično da lokacijska dozvola bude upravni akt, a potvrda glavnog projekta kojim dobivate dozvolu za gradnju da se ne zove tako i da je neupravni akt. Ali to je trebalo samo obrnuti, znači lokacijska dozvola uopće je bilo smiješno što je ikad postala upravni akt jer s tim ne dobivate nikakvo pravo, to je nekakav interpretativni akt kojim vi potvrđujete kakvi su uvjeti gradnje za neku zgradu. Zašto je to uopće u tom sustavu uvedeno? Pa upravo zato što su prostorni planovi takvi kakvi jesu i što ih niko valjda nije sposoban sam pročitati, pa im treba državna uprava ili neka druga uprava da to u nekakvoj pravnoj formi pročita. Znači, cijela priča vam je u tome napravite prostorne planove koji će biti u pravnom jezičkom smislu jasni, gdje će kad pročita i onaj građanin za koga se to sve skupa i radi, da će mu biti jasno šta, gdje i pod kojim uvjetima može graditi. I ukinite ovlasti tim javnim poduzećima, neka oni izvole sve svoje zahtjeve staviti u nekakve propise, neka prestanu naplaćivati naknade za sve i svašta. Što je opravdano i neopravdano, i onda ćemo imati jedan uređen sustav. Što se tiče ovih novih propisa, ja kažem, nemam ništa, oni baš tako revolucionarno ne mijenjaju. Vraćaju normalno naziv građevinsku dozvolu, ne znam tko je to ikad izbacio. Sad, pazite, sad kad gledam ja u povijest malo, ova legalizacija je to sve skupa potakla. Kad ljudi sad dolaze sa koje kakvim papirima koji se zovu koje kako, pa vjerujte da ja ne mogu prepoznati ono prije 15 godina što se zvalo neko rješenje ili nešto, da li je to stvarno građevinska dozvola
Ja sam zaboravio bio, na primjer, da su postojale lokacijske dozvole koje su dozvoljavale gradnju kod onih pomoćnih objekata. Dok mi to neko nije ukazao, pa sam onda shvatio da su to ipak legalni. I sad vi to tako kad mijenjate, ja kažem, pa za 10 godina možda neće niko shvatiti što su potvrde glavnog projekta. Vjerojatno neće, zaboravit ćemo svi skupa. Znači, to je ono ključno što u tom procesu trebaju ti planovi biti jasni. I ovo mi stvarno nije jasno vezano za, to, za te investicije i taj sustav što kažeš da ove strateške investicije državne, da se uopće može desiti da one ne budu u županijskom prostornom planu. Prvo, svaki županijski prostorni plan je donesen. Sve županije u Hrvatskoj su ga donijele. Drugo, sve te županije su se morale uskladiti sa strategijom i programom prostornog uređenja i dobile suglasnost ministarstva. Onda tu u tom cijelom procesu nešto ne štima. Ako se sad desilo da je ta nekakva strateška investicija se pojavila i da nije u županijskom planu, onda se ona pojavila s neba pa pala vjerojatno u sustav i zbog toga nije u županijskom planu. A uvjeren sam i sad postoji ta vertikalnost, znači ako nešto nije u općinskom planu u skladu sa županijskim, primjenjuje se županijski, ako nije sa županijskim, onda sa državnim. Ja sad ne vidim tu sad kako će uopće ti planovi izgledati. Znači ono što je važno za državu, to onda nećemo ni prikazivati u tim planovima ili šta ćemo s tim raditi. Tu će rupe ostati u prostoru. Mislim, to mi stvarno nije bistro na koji način stalno, evo ja otkad radim, a radim jako dugo, uvijek je bila odredba u zakonu ako nešto nije u planu užeg područja, u skladu sa onime sa planom šireg područja, primjenjuje se plan šireg područja. Što je plan šireg područja, toga je teže primijeniti. Ja evo u pravilu, bez obzira na ovu sadašnju regulativu gdje imate i detaljne i upoje i sve ove planove, najčešće primjenjujem, nažalost, prostorne planove uređenja gradova i općina. To su građevinska područja, neka infrastruktura i provedbene odredbe. Provedbene odredbe napisane na neki pjesnički način gdje ne možete, i kad pitate onoga ko je napisao, ne zna zašto je napisao, onoga ko je donio, ne zna zašto je donio, onda se svi čude zašto ne mogu tu investiciju napraviti jer u planu to tako piše. Evo, to vam je cijela priča o tim prostornim planovima i prevelika nauka se oko toga svega radi. Mislim, pazite, taj proces, ta građevinska dozvola, ti uvjeti uređenja prostora, kako god se zvali lokacijske dozvole, pa uvijek je to bio vrlo sličan postupak i uvijek su se slične stvari gledale. Imate nekakav projekt, gledate da li je u skladu s prostornim planom, sa nekakvim posebnim propisima i da li je su riješeni imovinsko-pravni odnosi. Šta je sad to tako jako problematično da smo mi tako spori svi skupa u izdavanju tih dozvola? Pa prvo probajte sa državom riješiti imovinsko-pravne odnose u bilo čemu, tu ćete zapet. Drugo, zašto spominjali ste ona građevinska područja? Jeste se pitali, jeste iko pitao zašto su toliko velika građevinska područja? Pa zato što, na primjer, općine i gradovi nastoje formirati svoje gospodarske zone tamo gdje mogu riješiti imovinsko-pravne odnose, znači tamo gdje mogu sa državom od države dobiti zemljište. Ne zato što su zločesti pa i njima ne bi bilo zgodnije, ali ako se upuste u to da to stave negdje gdje je privatno zemljište, onaj institut urbane komasacije to nikad nije profunkcioniralo. Znači ne možete imati nekakvu bilo kakvu urbanističku zemljišnu politiku bez toga da je popraćena i onim provedbenim dijelom ne u smislu urbanizma nego u smislu rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, uređenja građevinskog zemljišta i svega ostalog. Ono što se nekad u onom bivšem sustavu vam je postojao nekakav sustav uređenja koji možda nije bio u skladu sa zaštitom privatnog vlasništva i tako dalje, ali on je funkcionirao. Onda su napravljena sva ova velika naselja. Postao je način kako da riješite, oduzmete zemljište pod nekakvim uvjetima i mogli ste realizirati. Sad grad ili općina koji hoće probiti jednu cestu ili napraviti, mora to na tržištu otkupljivati jer nema drugog načina da riješi. A znate kako vam je to kad dođete kod nekoga i sad baš vam treba taj njegov komad i hoćete ga kupiti, a taj ne zna šta bi tražio. I to je taj problem zašto su ta građevinska područja narasla. A drugo, naravno, što bi svako htio, ti investitori koji se pojave, znate, oni bi htjeli baš tamo gdje su si oni zamislili i baš tamo pod onim uvjetima koji su si oni zamislili, a to je po mogućnosti u svom dvorištu sagraditi nešto i sad ćemo mi onda
I naravno, ali vjerujte, i ovi općinski načelnici su vrlo spremni često kad čuju da će dobiti 10 radnih mjesta, promijenite svoje prostorne planove, pa to i naprave. I uopće nije problem ove ciljane izmjene prostornog plana, onaj koji hoće to napravi u 3-4 mjeseca i s tim nema problema u provedbi. A to je drugo, zašto ne može jedan veliki projekt samo tako proći? Pa naravno da mora proći procedure i studije, utjecaja na okoliš i sve ono, i da on ne može na jednom u roku mjesec dana, pa ja sam uvjeren da ni u Njemačkoj ili u bilo kojoj od tih zemalja ne možete dobiti građevinsku dozvolu za nešto što i nema u prostornom planu za mjesec dana samo zato što ćete donijeti, ne znam, 100 radnih mjesta. To sam uvjeren. Evo, hvala. Ja mislim... Ja bih samo htio stimulirati, ja mislim da se kontinuirano, s obzirom na to kako izgleda ovaj prijedlog zakona, prepristojno izražavamo. Tako da molim da za određenu vrstu slobode u izražavanju. Jer, a sad mi smo ovdje arhitekti, ovo je ipak kongres arhitekata, a ovo je zakon koji je sročen tako da očito dijagnosticira da smo mi problem i oduzima nam domene zato da bi olakšao proceduru. Dakle, ne samo što reže u upravi koju dijagnosticira kao jedno nakaradno tijelo, nego smatra i da su arhitekti, planeri u svojim nužnim procesima zapravo dio problema. I ja tu vidim jednu zapravo vrlo zločestu misao koja nije rezultat slučajnosti ili nespretnosti u zakonu, nego vidim da se upravo naše ingerencije režu zato da bi se nešto otvorilo. Ne mogu nikako drukčije protumačiti jednu kontradiktornu tvrdnju o tome da autorska prava postoje samo ako su ugovorena, zato što je to u interesu bilo koga ili bilo čega. To je jedna ordinarna pljuska u lice kad si konstatirao da u državi neko smeta, pa ko smeta, smetuje arhitekti. To je vrhunski bezobrazluk. I ja vas stvarno molim da ga ispravite. A u nastavku, s obzirom da očito da imamo neki mali problemčić, onda bi Anku zamolio da nam u terapeutskom duhu pokuša reći gdje je naš problem. Sjedim, slušam. Nevjerojatno da me samo snimiti raspravu i pustiti je svojim studentima idući tjedan i pokazati što zapravo znači kreiranje javnih politika i problemi provedbe koji se naprave u samom procesu kreiranja javne politike. Ono što vidim kao stvarno potencijalno velik problem, samo slušajući raspravu, pripremajući se, pošto samo područje prostornog planiranja nije moja ekspertiza, već javne politike, naime, ako se stvori odnos nepovjerenja između donositelja politike i provoditelja, bilo da su provoditelji vertikalno spušteni kao tijela javne vlasti, dakle referenti u županijama, bilo da su provoditelji struka, arhitekti i tako dalje, imat ćemo velike probleme u samoj provedbi. Ne samo nejednaku provedbu s obzirom na dijelove teritorija, nego ćemo imati protivljanje i gubimo onu mogućnost legitimacije samog zakona s obzirom na provoditelje, gdje većinom zapravo kada se zakoni ovakvog tipa postavljaju, oni zapravo onda ne uspijevaju podlučiti svoj uspjeh. I drugi problem koji se meni postavlja je što će biti uspjeh ovog zakona. Ako mu je cilj pojačanje efikasnosti i potencijalna kolizija s ciljem zaštite prirode, odnosno dobara i tako dalje, postavljam se pitanje, ne razmišljamo očito dovoljno na makrorazini. Makrorazina znači jasno postaviti, koliko god izgleda u načelima zakona da oni jesu postavljeni, jasno postaviti ciljeve ove javne politike. Što je to naš cilj u idućih 5, 3, 7 godina i temeljem takvoga isto komunicirati. Ok, ako je cilj efikasnost, morat ćemo biti spremni na neke ustupke, ali moguće da ciljne skupine i provoditelji neće biti zadovoljni s takvim ciljem. Moguće da Hrvatskoj treba neki drugi cilj. Možda Europskoj uniji treba efikasnost, ali Hrvati, građanima moguće efikasnost nije jedini cilj. To je mogući problem. I ono na što apeliram, s obzirom da je prošlo vrijeme upravljanja zapovjedi i naredi i kontroliraj. Naprosto je prošlo vrijeme takvog vrste upravljanja, jer je upravljanje u Hrvatskoj postalo prekompleksno, ne samo u Hrvatskoj, čitavom svijetu, ali kompleksno je u Hrvatskoj jer imamo izrazito kompleksan sustav podjele vlasti, dionika koji pokušavaju ući u proces stvaranja javnih politika, nemoguće je više djelovati sistemom zapovjedi i kontroliraj. Nužan je
nužna je promjena paradigme vladanja u smjeru partnerstava i u smjeru povjerenja. Da jedni drugima postanemo možemo tako reći partneri, kao što na kraju sami provoditelji jesu jedni drugima partneri. Kada stvar treba se realizirati, ljudi koji stvarno provode jesu međusobno najčešće više partneri, no što će možda biti partneri kada se sagledava cijela priča iz tiče perspektive. Ono što mislim da je krucijalno, ne samo u ovoj javnoj politici, već u čitavoj paradigmi vladanja, je preusmjeriti cijelu ideju prema povjerenju i kormilarenju, a ne naređivanju. Dakle, to je pokušaj, ako je smirenje. Zahvaljujem. Mislim da su... Ovo je bio sjajan komentar, stvarno. Evo, mislim da sam dobio već nekoliko signala, pa ću evo proću prepustiti Davorinu, pa onda tebi, Darko. Evo, imam nekako osjećaj da se lagano krećemo u jednom smjeru, ajmo kritizirati zakon i onda krenemo kritizirati nešto, a što zapravo čini mi se da nije baš u potpunosti točno. Kao prvo, konstatacija da je samo mali broj primjedbi prihvaćen, u redu, ja ne mogu govoriti točno broj jer to nema smisla, ali recimo da konkretno neke stvari kažemo. Komora je prigovorila na ovo što je gospodin Hrabak rekao, dakle autorsko djelo. Ako pogledate izričaj članka, ja sad nisam točno siguran ili 150, ali čini mi se da je zakon o gradnji, autorsko djelo priznato je, prihvaćeno je ono što je komora predlagala, s time da je rečeno da može biti da se investitor i arhitekt mogu dogovoriti u ugovoru da nije autorsko djelo. Dakle, potpuno kontra od onoga. Pogledajte. To je usvojeno u zakonu o prostornome, a nije usvojeno u zakonu o gradnji. Dakle, okay. Opet... Pa je, ali je usvojeno. Usvojeno je, u redu, usvojeno je, molim. To što se tiče inače autorskog djela, to je jedna tema koja uz dužno poštovanje, ali stvarno mislim da je malo nekako previše nategnuta, ali u redu. Ja znam da samo u zakonu smo to promijenili, odnosno rekli smo u zakonu o prostornom, slažem se, stavljeno je, dakle nije taj dio priče sporen. Što se tiče nekih drugih stvari, recimo, iako mislim da, kako je gospođa Tamara rekla, imam osjećaj da se osjeća poniženo ili ne znam, uvređeno kao arhitekt, mislim ali da to... Ipak sam žena, zar ne? Sve u redu, ali mislim da nije baš takav stav prema arhitektima, definitivno, pogotovo ne u ministarstvu, na kraju krajeva tamo je dovoljno arhitekata, nas arhitekata koji o tome vodimo računa. Kad spominjemo zakon i kad govorimo Ranko je rekao nešto vezano za suglasnosti, doista je činjenica da javnopravna tijela s tim suglasnostima, mislim, doista ubiju pojam ljude. Ovim predlogom zakona je rečeno da... onaj ko traži, dakle investitor, odnosno arhitekt za njega, traži javnopravnog tijela suglasnost. Ako ne dobije u roku od 15 dana, obraća se uredu. Ured traži od javnopravnog tijela. U slučaju da se nakon 15 dana javno tijelo ne odgovori, smatra se da je odgovor, dakle da se javnopravno tijelo da nema uvjeta, da se slaže. I u slučaju da se naknadno, dakle, pokaže da to nije to, onda je odgovornost to od materijalna odgovornost javnopravnog tijela. Dakle, ako vi tražite priključak na vodu, a vode nema, a ovi se ne jave, molim lijepo, ne. Dakle, odgovornost je javnopravnog tijela koje to nije dalo. Dakle, u zakonu je stavljena jedna odredba, odnosno pretpostavljeno je da će na taj način se prisiliti javnopravna tijela da u nekom razumnom roku to daju. Ajmo ne pričati više o suglasnostima, ajmo pričati o...